Lijep pozdrav poštovani gledatelji i dobrodošli u Dnevnik Plave televizije. Ostanite s nama, evo što donosimo. Uz edukacije i sportske igre upozorili na sve više oboljelih od dijabetesa. Manifestacija Slatke na Papuku okupila 300 članova dijabetičkih udruga iz Hrvatske i susjednih zemalja. Predstavljamo najmlađe majstore kovače u Hrvatskoj i jedinu registriranu kovačnicu u Virovitičko-podravskoj županiji. Obitelj Trstenjak iz Velike Črešnjevice od kovačkog obrta ne odustaje već 5 generacija. Na slatinskom nogometnom terenu uče od najboljih. Nogometni kamp Real Madrida privukao više od 150 djece iz cijele Hrvatske, ali i inozemstva. Istraživanja pokazuju da 500 000 Hrvata boluje od dijabetesa. Razvoju te sve prisutnije bolesti pogoduju nedovoljna tjelesna aktivnost, nekvalitetna prehrana, pretilost, ali i životna dob, jer prema podacima javnozdravstvenih ustanova, dijabetes najčešće pogađa osobe starije životne dobi. Da je tome uistinu tako, dokazuje tradicionalna orahovačka manifestacija Slatki na Papuku, na kojoj se svake godine okuplja 300 članova udruga dijabetičara područja Hrvatske, ali i susjednih zemalja, kojima je cilj educirati, osnažiti i podržati osobe koje boluju od te opake bolesti. Uz sve to, članovi dijabetičkih udruga okušali su se i u sportskim igrama. Posljednje 33 godine Nenad boluje od dijabetesa tipa 2. Sjedilački način života i nepravilna prehrana doveli su ga do stanja kojemu je, kako kaže, u početku bilo teško prihvatiti. No danas čini sve kako bi olakšao svoju svakodnevicu. Čuvam se na ishrani, bavim se sa određenim poslovima koji mi oduzimaju puno znoja, puno svega što mi šteti organizmu. Ima 100 košnica pčela, pčelarim 46 godina i to uz šećer jako dobro ide. Bolest ga je primorala na mršavljenje, pa ponosno kaže da je u posljednjih 5 godina izgubio 35 kilograma. Da boluje od dijabetesa otkrio je sasvim slučajno. Ljudi bi se trebali kontrolirati bez obzira da li imaju dijabetes ili nemaju. Tako sam ja došao do spoznaje da ja imam visok šećer u krvi, bio je 25. Možda sam ja njega imao 5 godina unaprijed, jel? Znojio sam se, umarao sam se. To je prva spoznaja da bi čovjek posumnjao da ima šećer. Zamaranje, ne interesirate puno toga, ništa. Tihi ubojica, kako mnogi nazivaju dijabetes, sve je prisutnija bolest, posebice među starijom populacijom. Pokazuje to i tradicionalno druženje 300 dijabetičara iz svih krajeva Hrvatske, ali i susjednih zemalja, koje već tradicionalno organizira dijabetička udruga Orahovica. Ovakva druženja imaju isključivo edukativno-promidžbeni karakter koji za cilj ima zdraviji život na osnovu iskustava koje razmjenjuju članovi udruga, gosti. Uz one već dobro poznate vaskularne bolesti, znači srčani infarkt, moždani udar i maligne procese, dijabetes je na trećem, odnosno već i na drugom mjestu po incidenciji, odnosno učestalosti. Dakle, ona, ja to volim slikovito reći, galopirajuće napreduje i penje se na ljestvici, što iskreno rečeno nije baš toliko ni neočekivano, s obzirom da postoje određeni rizični čimbenici koji su poznati, a koji pogoduju razvoju dijabetesa. Kao što su nedovoljna tjelesna aktivnost, nepravilna prehrana i pretilost. Sve to utječe na razvoj bolesti od koje u Hrvatskoj boluje više od 500 000 ljudi. Da se trebaju držati zajedno, educirati i osnažiti jedni druge, pokazuje i manifestacija Slatki na Papuku. Nama je realno drago što nema mlađih ljudi, znači da je populacija zdravija i da posluša nekakav savjet i da kreću prema zdravom životu. Koji, tvrdi struka, podrazumijeva kretanje, tjelesnu aktivnost i zdraviju prehranu. Propagiramo da se oboljele osobe od šećerne bolesti procijepe protiv sezonske gripe svake godine i da se procijepe i protiv jedne bakterije koja se naziva pneumokok.
Mislim da je to također vrlo značajno da uz postavljenu dijagnozu i dobru reguliranu terapiju same bolesti, također i zaštita cijepljenjem od akutnih zaraznih bolesti njima doprinosi da budu zdraviji. Edukacija o bolesti, ali i razmjena iskustava temelj su svake udruge dijabetičara, a ona u Orahovici svojim članovima to pruža gotovo četvrt stoljeća. Ima ih 80 i slažu se u jednom. Kvalitetnim načinom života razvoj dijabetesa bolje je spriječiti nego liječiti. Zakovački se zanat kaže kako je nekada bio jedan od najcjenjenijih i bez njega je život na selu bio gotovo nezamisliv. Međutim, vremenom je industrijalizacija učinila svoje i kada je ovo zanimanje u pitanju, zanatske vještine starih majstora gotovo su potpuno pale u zaborav. No obitelj Trstenjak iz Velike Črešnjevice ne dopušta ovom tradicionalnom zanimanju da izumre, već da pače, svoju ljubav prema kovačkom zanatu uspješno prenose već petu generaciju za redom. Naša ekipa posjetila jedinu registriranu kovačnicu na području cijele Virovitičko-podravske županije i najmlađe majstore kovača u Hrvatskoj. Evo priča. Kovačnica obitelji Trstenjaki iz Velike Čerešnjevice piše povijest staru više od 300 godina. Od jutra do mraka, bez radnog vremena, pri visokim temperaturama i u velikoj buci, otac Marijan zajedno sa sinovima uspješno čuva tradiciju kovačkog zanata. Krenuo sam od malena, od prije škole, ajmo reći osnovne. Osnovnu školu smo imali tu od uvijek u Velikoj Čerešnjevici. I bila je radiona koja je sad nema, jedna stara radiona koja je nasljeđena od, kao što sam rekao, od teda i pradeda. Jer ja sam četvrta generacija, moj tata je treća. A sinovi Dubravko i Martin peta su generacija kovača u ovoj obitelji. Svoje djetinjstvo pamte po igri upravo u kovačkim radionicama. Uvijek sam s dedom i tatom se motao po radioni i tako sam zavolio taj posao. To me baš zanimalo. I gledajte, ako su vam generacijski tata, deda, pradjed, svi kovači, to vam je valjda u genu. Ko mali sam se tu igrao, prvo sam tati nosio ove košare s kocenjem, to već negdje dok sam bio tipa 10-11 godina i tako pomalo me tata gurao u taj posao. Prvo mi se nije htjelo, ali s vremenom sam jednostavno morao to prihvatiti i tako malo pomalo od jednostavnijih stvari prema kompliciranijima. Prvo sam brusio s malom brusilicom, onda s velikom. Kako su godine tekle, obojica su zavoljeli ovaj zanat pa su, na ponos svog oca, lani u Istri uspješno položili i majstorske ispite. Time su postali najmlađi majstori kovači u Hrvatskoj. Najviše me privuklo to kad sam vidio kad mušterija dođe u nekim problemima, a taj problem mu se riješi i on sretan odlazi. To me nekak najviše, kad se riješi njegov problem. Tamo u Kavranu nas je majstor kovač podučio još nekim stvarima tog zanimanja koje nismo vidjeli. S njim smo radili 2 dana, ustajali se oko 8, počeli malo u radionici kod njega šta ćemo kako dogovarati se, onda smo mi krenuli raditi i onda nam je on pokazivao to tako, to ovako, malo nam je izmijenio neke stvari. Malo smo mi njemu neke stvari rekli i eto, to je tako bilo. Ja sam na to ponosan, ja to ne mogu reći da nije. 2 dečka imam, 2 kovača imam, 2 majstora imam. A upravo su majstori ono što nedostaje ovoj kovačkoj radionici. Sin Dubravko zbog teže je ozljede već duže vrijeme na bolovanju, no priznaje Marijan, teško mu je naći zamjenu. To nam fali, to nam jako puno fali i da hoćemo zaposliti nekog majstora, mi ne možemo naći nešto što, kad naučite čovjeka nešto raditi, on ode i sam radi, nije to sveto pismo. Iako, kako kaže Marijan, kovački zanat nije sveto pismo, ovo zanimanje, nažalost, sve je bliže potpunom zaboravu. Ne čudi stoga što ova kovačka radionica ima pune ruke posla. Kako po Hrvatskoj, tako su traženi i po susjednim zemljama. A najviše Slavonija. Znači sve potrošne dijelove za plugove, kultivatore, daske, raonike, predaske, raonike pretpružnjaka, plazove,
crtala, to je najviše, i kovane ograde naravno. Nas ima par u Hrvatskoj, cijeloj Hrvatskoj, da ne kažem da i preko granice radimo i slično. U Srbiji, koliko znam, isto ima još dosta kovača, ali mi čak i do tamo sežemo, ali nije popularno, ali tako je, radimo i za njih. I recimo za Sloveniju isto imamo dosta narudžbi. Ne možemo ponekad sve odraditi, jednostavno jer se ne stigne. Svoju je jednu želju Marijan ostvario, a to je da svoju ljubav prema kovačkom zanatu prenese i na sljedeću generaciju. Još mu je ostala jedna, a to je da od stare kovačke radionice na njihovom imanju u Velikoj Čerešnjevici napravi kovački muzej, kako bi svi mogli vidjeti kako se nekada živjelo i radilo u tom kraju. Nogometni kamp Real Madrida stigao je u Slatinu. Polaznici su s treninzima počeli jučer kada je bilo i svečano otvorenje kampa, a u idućih 5 dana treninge po uzoru na madridski klub proći će nešto više od 150 djece. Prvi je to put u povijesti Slatine da jedan takav nogometni velikan ima svoj kamp, ali ujedno i odskočna daska za sve koji ga pohađaju da usavrše svoju nogometnu tehniku i vještinu. Nešto više od 150 polaznika ovih će dana trenirati na nogometnom terenu NK Slatine. Nisu pripreme za novu sezonu, već kamp Real Madrida, jednog od najpoznatijih nogometnih klubova na svijetu. Jedan od polaznika je i Ivano iz Lipika. Volim igrati nogomet jako, treniram ga svejedno već 8 godina. Jako zanimljivo, samo malo treba puno energije za jedan takav trening. Svoje mjesto među polaznicima našli su i Fran te Luka. Dio su ljetnog nogometnog kampa kojeg pohađaju djeca uzrasta od 6 do 17 godina. U nekoliko dana trebali bi dodatno poboljšati svoju nogometnu tehniku. Jučer je bilo dobro, zabavili smo se, a danas očekujem isto. A zašto si upisao ovaj kamp? Zato što mi je Real Madrid jedan od omiljenih klubova i da naučim nešto više. Jučer je bilo dobro, naučio sam neke nove vježbe i novi dribling. Je li bilo naporno? Pa nije baš. Polaznike će kroz treninge po uzoru na madridski klub voditi domaći nogometni treneri te strani stručnjaci. Svi ističu da su se isplatile više mjesečne pripreme za kamp. Ima puno polaznika, djeca su ok, većinom su to djeca koja su već prošle ili rade u klubovima, u nekim školama nogometa koji su ovdje došli, evo čisto da vide, da i nauče neke nove sisteme, novi način rada koji primjenjuje u nogometnom klubu Real Madrida. Mi smo 4 mjeseca se pripremali za ovaj kamp, imali smo dosta vremena i eto, mislim da je ovo pun pogodak. Taj kamp je prvi put u povijesti Slatine, a i ovdje u šire nije ga bilo nigdje, tako da je ovo sad, mislim da je za možda iduće godine teško da bi će biti u Slatine, ali eto, možda bude negdje dalje. Zainteresiranost za kamp bila je velika, a broj polaznika odabran je u nekoliko dana. Polaznika ima iz cijele Hrvatske, a neki su došli i iz inozemstva. Djeca su došla od svakog, mislim, evo imamo iz Austrije, Zagreba, ima baš od svakog, iz cijele Hrvatske, tu bliže. Uglavnom više ima ovih domaćih, okolnih klubova i kažem, dobro su oni pripremljeni, dobro radi, dobra škola nogometa, tako da vidi se. A da li će neko biti jedan budući modić, to ćemo još vidjeti. Ali ima talenata i sve moguće. Zadnjeg dana kampa svima će biti podijeljene zahvalnice, a oni najuporniji krajem kolovoza imat će priliku ići u Madrid u nogometni kamp gdje ih možda prepoznaju kao buduće nogometne talente. Pogledajmo još i vremensku prognozu.
Sutra će biti pretežno sunčano i vruće, no ne i posve stabilno. Poslije podne se uz umjereni jak razvoj oblaka lokalno očekuju pljuskovi s grmljavinom, posebice u unutrašnjosti Dalmacije i u Gorskoj Hrvatskoj. Vjetar slab do umjeren sjeveroistočni. Na Jadranu će puhati umjerena bura, podnove lebita, mjestimice i jaka, sredinom dana će oslabjeti i okrenuti na sjeverozapadnjak i jugozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura zraka bit će od 17 do 22, na Jadranu od 22 do 27, a najviša dnevna većinom između 31 i 36 Celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike će uz daljnji porast temperature zraka biti nepovoljnije nego prethodnih dana. Tijekom noći neće biti ugodno za dobar i kvalitetan odmor, osobito duž obale, što mnogima može utjecati na raspoloženje i radnu učinkovitost tijekom dana. Vrućina meteoropatima i kroničnim bolesnicima može uzrokovati dodatne zdravstvene tegobe, pa im se savjetuje pridržavanje uputa liječnika. Idućeg će dana biti pretežno sunčano i vruće uz tople na Jadranu i vrlo tople noći. Neće biti posve stabilno, pa je uz umjeren do jak razvoj oblaka u unutrašnjosti rijetko moguć poneki popodnevni pljusak s grmljavinom. Vjetar na kopnu slab, na Jadranu noću burin, a danju do umjeren sjeverozapadnjak i jugozapadnjak. Za danas toliko, gotov je dnevnik. Hvala vam na pozornosti i do sutra, doviđenja.